dragi gledatelji, lijep pozdrav. Za vas smo večeras pripremili posebno izdanje Arta la Karta. Slavimo 100-godišnjicu odrođenja Ede Murtića, umjetnika koji je varijacijama gestualne abstrakcije trajno zabilježen ne samo na našoj nacionalnoj mapi, najpriznatijih likovnih umjetnika druge polovice prošloga stoljeća. Prikazat ćemo dokumentarni film Edo Murtić od 1921. do 2005. Vodimo vas i na multimedijalnu izložbu Murtić 100. Saznat ćete i što će se događati na međunarodnom simpoziju Gesta i Sloboda. Jer naši su gosti Ranko Murtić i Branko Franceski. Dobrodošli Dobro u emisiju Art a la carte. Hvala na pozivu. Branko, vi ste povjesničar umjetnosti. I često imam dojam da ljudi kad nas spomen imena Ede Murtića, Imaju osjećaj da sve znaju o njemu. Pa zašto, obrazložimo mu, zašto je jedan Murtić jedan od naših najcjenjenijih i najpriznatijih umjetnika na ovom prostoru? Pa tome možemo pristupiti u odgovoru na različite načine. Možda najbolje je da počnemo školski. Naime, obično se karijera i važnost nekog umjetnika promatraju po referencama koje su, naravno, institucije u kojima je izlagao, koje je u njemu pisao, gdje je to objavljivano i u kojim se kolekcijama dijela nalaze. Pa Evo već da krenemo sa 50. godinama. Edo Murtić je izlagao na Venecijanskom vijenalu, na dokumenti u Kaselu, dakle kao pozvan umjetnik, Dobio je prestižnu nagradu Carnegie u Americi, 60. godinu nagradu Lisone u Italiji. I sve ono što znamo, možda vjerojatno bolje, što se događalo kod nas, izlagao je redovito ne samo u Jugoslaviji i Hrvatskoj, nego diljem Europe i Sjedinih američkih država, pa i dalekoga istoka. Njegovi radovi su u svim najprestižnijim muzejima od Mome pa do svih nacionalnih i nacionalnih regionalnih muzeja, odnosno muzeja u regiji. I to je ono što je važno, ajmo reći, to su objektivne činjenice njegovog životopisa. Ali mislim da je ono što je za nas najvažnije, a da je Edo Murtić zapravo lice abstraktne umjetnosti kod nas. Ona se ponajviše vezuje uz njega. Ja mislim da su kroz njegov rad naša publika i zavolila jer Moramo biti svjesni da ljudi ipak više vole figurativnu i narativnu umjetnost nego abstraktne. Međutim, Murtić je imao tu karizmatičnu snagu kao umjetnik da fantastično komunicira sa publikom i njegove slike, ta slobodna gesta, te otvorene boje, ja vjerujem da su ljudima budile te e, e, slojeve nade i vjere u progres, u boljitak i to je bilo strahovito značajno, pogotovo 50-ih. Apsolutno, na, na sceni. Da. I on je naravno i personifikacija visokog modernizma. Kod nas dakle, cijele jedne epohe. I ono što je uh, zapravo uh, značajno, on je bio tijelotvorenje uh, slobodnog umjetnika, dakle umjetnika kao slobodne profesije, ali istovremeno jednog odgovornog intelektualca koji nije mijenjao svoj stav, on je bio osoba izrazito liberalna i koja se protivila bilo čemu dogmatično pa tako isto i nekoj formuli jedinstvenoj po kojoj bi se mogao promatrati njegov rad i premda ga mi najviše pamtim upravo kao što ste u vodu rekli, kao slikara snažne geste i otvorenog kolorita, njegov se zapravo stil slikanja, slikarska paradigma mijenjala gotovo svakih pet do deset godina. Imala je te velike amplitude od abstrakcije, odnosno figuracije prema abstrakciji, natragu figuraciju i natrag u abstrakciju. Međutim, u svim tim hrabrim promjenama, jer kad ste e, uspješan i velik umjetnik, e, e, teško je odlučiti se promijeniti svoj stil i baviti se sa odjednom put nečim potpuno drugačijim pred publikom. Ali to je Murtić radio redovito, ravnao se po sebi. E, publika je to uvijek volila jer je našao jednu očito fantastično, intuitivno da kako, neciljanu formulu e, na koju će ga e, publika lako prihvaćati i eto, legenda je rođena. Ranko, sigurna sam da ste dugo razmišljali i planirali kako obilježiti stoti rođendan vašeg oca. Nedavno je, možemo slobodno reći, spektakularna izložba otvorena u Meštrovićevom paviljonu. Jeste li, kakav je osjećaj? Jeste li zadovoljni? Sretan, sretan, da kako. Ovaj, e, I još sretniji što smo bili e, nekako vezani već dugo godine u suradnji sa Brankom Frančevskim. Tako da taj cijeli odabir i izbor je bio pojednostavljen i zapravo nismo imali puno dilema oko toga kako e, napraviti svečanost To je zapravo čitav jedan kompleksni projekt. <laughs> sam puno ste se naradili, obojica naravno. <laughs> I drugi. Osnovu, I drugi. Koje u ovom prilikom stvarno zahvaljujemo i kolegama iz Hrvatskog društva likovnih umjetnika, Real Grupe, Laube, zaista jedna nevjerojatna ekipa, ali opet ja vjerujem da jedan dobar dio treba zahvaliti upravo Murtićevoj umjetnosti, Absolutno. jer je svima lako i voljni su raditi kad rade sa velikom umjetničkim Motivirajući. Kusto ste izložbe u Meštrovićevom paviljonu. Kroz tematske i kronološke jedinice u svakom prostoru su postavljena njegova dijela. Već na samom ulazu, kad se uđe u galeriju Bača, svakog posjetitelja, vjerujem, osupne monumentalnost dijela koji može vidjeti. Pa što bi savjetovali, savjetovali gledateljima, budućim posjetiteljima? Što posebno da obrate pozornost da nikako ne propuste? Pa najprije bi im savjetovao da odu i stvarno pogledaju to izložbe. Ja po svim pokazateljima i reakcijama naših kolega i posjetitelja jučer, taj cilj da po ulasku odmah u prvu galeriju, prizemlju galeriju Bačva, čovjek osjeti taj fantastičan doživljaj sraza sa energijom koju Murtić ima, to je uspješno. Ja mogu osobno reći da sam želio rekonstruirati svoj dojam kad sam negdje sredinom devedesetih išao pogledati Murtićevu izložbu u umjetničkom paviljonu, tada kao naravno već i netoliko mlad Kustos, ali Kustos koji je radio sa mladim umjetnicima, uglavnom sa multimedijalnom umjetnošću pa ajde išao sam pogledati eto još jednu murtićevu izložbu murtić je tada imao preko 70 godina to su bile početak tih njegovih b, novog ciklusa apstrakcija i umjetnički paviljon isto kao galerija bačva uđete i odmah vidite sve mm. jako teško iza umjetnika iza, iza kustosa ja kad sam ušao bio sam zatečen energijom jer vi uvijek pred tim velikim platnima koje mi naravno vidimo u sliku završenu i uzimamo to zdravo za gotovo, ali svako treba imati u umu da u jednom trenutku pred bijelim platnom na kome nema ništa stajao čovjek sa kistom i paletom boje. Sam. I naravno u, u tim godinama i da je tako vehementno sa takvom sigurnošću mogao izvoditi te ogromne kompozicije je zapravo jedna potvrda ne svakidašnjeg i vitaliteta njega kao osobe, ali naravno i njegovog slikarskog genija. Sjećam se, Edo Murtić je često isticao moj se život temelji na mojem stvaralaštvu. Tada sam se ja kratko družila s njim u ateljevu i upravo su me uvijek ti njegovi neposredni i jasni stavovi onako baš nadahnjivali vjerujem da je da je utjecao na formiranje mnogih umjetnika ali tim materijalom cirkulirali su ljudi i koji nemaju veze sa umjetnošću ja sam imala uvijek tada sam to sebi tumačila aha dolaze po energiju jednog stvarno snažnog umjetnika ali kakav je vaš doživlje bio? Ja sam isto sjećam se i vas sretala tih godina u ateljevu. Vi ste to vjerojatno kod djete pratili. Takve stvari su se događale. Mislim, takve stvari. Takva cirkulacija ljudi nije bila samo u Zagrebu, nego i u Vrsaru, kako sam čula. Sigurno, da. Godine o kojima govorite, to je godine koje me veđu na sjećanje na Zagrebačke ateljevu Martićevoj. Mhm. Uh, moj brat, stari Marko, on je imao prigodu istu stvar radit koji ja, nedeljom vjerojatno kuhat kave slično godinama prije mene. Mene su dohvatile godine mog srednjoškolskog perioda sa osam do dva otprilike do vojske, gdje bih nedeljama umjesto da sam sa škvadrom vani zapravo izguštao ono, kuhao kave, ovaj, praznio pepeljare i špionirao govore. I to je baš taj najinteresantniji period prelaska između abstrakcije mm -hmm. u figuracije. Mm -hmm u figuraciju i Kaštelanov e, zapravo boravak tih zadnjih dvije godine dok sam ja tamo, uh -huh. reklo bi se, služio nedeljama. Ovaj, to je bilo meni recimo najinteresantnije pošto je onako neka ikonička izložba bila u pitanju plus taj prelaz između jednog stila u drugi koji se ono naslučivo na neki način ono nisi znao ovaj, što će zapravo se, se tu desiti i je meni jedan od najprisivnijih ciklusa i to iskustvo pratići i juru koji je dnevno ovaj, čekao svaki dan realizaciju sljedeće slike meni je ostalo u sjećanju kao nešto vrlo interesantno i značajno tada pada mi na pamet bijela cesta to je stvarno uh, relevantno svjetski relevantno dvije tisuće to je trideset mediteranski simpozij kiparstva u tehnici Tako mozaika i tu je tata izveo jednu svojih 30-ak dužnih metara bijele ceste. Tako je. Da, da. I to je aleja skulptura respektabilna svjetski. U Laminu, da, da. cijeli park i ta bijela cesta. pored Pa tako, pa mi pada na pamet uh, mozaik koji resi je ulaz Istarskog narodnog kazališta. 89 -a. Ivan Marušić Klif je na ovoj izložbi u paviljonu uh, multimedijalnim uh, instalacijom zapravo pokušao prikazati te uh, radove u javnom prostoru. A koji bi vi ovako istakli? Jer, jer meni su ova dva što sam rekla... U Istri? Uopće. Kad smo govorili o Istri, tu fali spomenuti ona tri pilona pome. velika, da. desetak metara svaki pored u zelenoj laguni. Pa i Montraker je na kraju krajeva postao nekakva uh, turistička... Pa je jedna referentna pozicija. Pa meni je, naravno, ja, ja ne mogu prežaliti ovo što se dogodilo u Rijeci, da je u pošti na Korzu, koja se... Uh, pretvorila u Zarin Dučan uklonjen uh, taj veličanstven uh, Murtičev uh, mozaik i to u godine kad je Rijeka ili bila ili trebala biti predstavnica evropske uh, kulture. Uh, uh, nadamo se sada, ja mislim dogovoreno da se on rekreira. Upravo je i potpisan ugovor da, sa gradonačelnikom Obrisnelom. U vanjskom prostoru u, u Benšiću gdje se sada koncentriraju sve kulturne institucije, ali ono što je meni fascinantno kod Murtićevih javnih radova, da on na potpuno ili potpuno identičnim intenzitetom prilazi zadatku bez obzira o kakvom se javnom prostoru radi. I naravno, prilagođava se ne samo prostornim uvjetima svoje rade, nego i onom šta taj prostor zapravo jeste. Tako su fantastični njegovi mozaici u crkvi u Boki Kotorstve, koji stvarno odišu duhovnošću. A ništa manje je dakle nije pažnje posvećivao radovima u nekom nazovimo to prozaičnom javnom prostoru kao što je pošta od nekog koji je bio tada nositelj neke važne javne funkcije i tu se vidi da je on zapravo svemu pristupao kao vrhunski umjetnik, a da nije vodio zapravo toliko računa da zadovolji kupce, odnosno naručitelje. Mislim da bi bilo najvažnije da on bude zadovoljan s tim šta je napravio. To je jedna fantastična pozicija i tako ne možete nikada pogriješiti sa takvim stavom. Da to se lijepo zapravo mogli iščitati iz ovog filma Stina koji smo pogledali. Možda će se gledateljima činiti da skačem s teme na temu, ali zaista toga puno ima. Zanima me donaci, Murtić donacija gradu Zagrebu. Ta je prezentacija te Donacije bila je isto jedno izložbi 2010. Tako je, deset Također u suradnji sa Brankom Frančeskem. U Muzeju i su subremene umjetnosti u Zagrebu. naše aktivnosti kao tako fundacije je. u to Eda, doba. E da, nedavno se sada pravno registrirali fundaciju Murtić. Pa što ona donosi što znači za umjetničko stavštinu Ede Murtića i je se našao prostor pa u kojoj ste spomenuli, to je početak tih aktivnosti zajedničkih, uh -huh. 2010. godine u Muzeju Suvremene je Branko postavio izlužbu prijedloga donacije prema gradu. To bi bila negdje i suština postojanja jedne fundacije da brine o dijelu i o stavštini koja je poprilično golema, dio koje smo vidjeli sad na ovoj novoj izlužbi. Niz aktivnosti smo zajedno što izlagačko, što izdavačkog karaktera realizirali do danas. A evo sad konačno tako sa veseljem mogu najaviti da smo konačno i formalno ovaj, oživjeli kao Fundacija eh, nekako znakovito sa otvorenjem ove izložbe i obilježavanjem stogodišnjice rođenja. Znači u sklopu Fundacije nastavit ćete se još snažnije zapravo. Ja sad predpostavljam bavim. i očekujem da ćemo ostvariti kontakte i razgovor plodan sa eh, novom gradskom upravom u tom smislu. Je li pronađen prostor za smješte zbirke? Ne još. Ko je, aha. Ne. A u kojoj je to fazi? Kako vam se to čini? Pa, pa teško je za reć. velim Nova uprava dolazi, morat ćemo razgovarati. Za sad postoji, što se istre tiče, jedan zanimljiv razvoj u zadnjih par godina sa Županijom Istarskom općinom Vrsar i Maistrom i u suradnji sa Fundacijom Murtić došli smo do suglasja za sada ovaj, nismo još formalizirali do kraja potencijalno izgradnju jednog malog muzeja u vrsaru sa donacijom baš ove zbirke koja se odnosi na istarski ciklus Montrakera. Uh -huh. tako da i otac ostane murtić zabilježen u istri gdje je zapravo najduže i najradije djelovao u ovom projektu je planira se i od 8. do 13. lipnja međunarodni simpozij gesta i sloboda koncept je važ branko ko sudjeluje, koje, koje su teme. Pa tema je, mislim, vrlo zanimljiva, s obzirom da smo mi tu spojili dvije stvari. Dakle, sto godišnjica, o tome smo govorili. Međutim, što za prve godine je u Zagrebu i Beogradu bila predstavljena izložba suvremene američke umjetnosti, koja je zapravo predstavila umjetnost abstraktnog ekspresionizma. Tako da je to zapravo povezano i sad mi u tom simpoziju nastojimo slušateljima i javnosti pokazati cijeli kontekst u kome je ta umjetnost nastajala zapravo sa tezom koju sam ja postavio da je umjetnost apstraktnog ekspresionizma kao oslobođene geste zapravo manifestirala taj polet poslije drugog svjetskog rata i jednu opću društvenu emancipaciju koja se naravno naročito 60. godina pa i 70. događala diljem, diljem planete na svim društveno-političkim razinama. Pa od naravno od oslobađanja kolonije emancipacije žena, LGBT prava, naravno rasnih prava i tako dalje i tako dalje. Cijeli svijet je bio u jednom oslobodilačkom trendu i mi danas o tom razdoblju razmišljamo kao jednoj maloj renesansi koju smo evo neki od nas imali uh, sreće proživjeti. I sad koliko je uh, ta, taj umjetnički eksperiment slobodne geste i otvorenog boja, dakle čistog, čiste ekspresije slobode, naravno imao veze i koliko je on najavio duh vremena kome je on dao, ajmo tako reći, jedan, jedno, jednu likovnu predođu. Tko sudjeluje? Pa, sudjeluju naravno naši kolege Zvonko Maković, kolegica iz Beograda Mišela Blanuša, Helen Harrison, direktorica Polo Krasner fondacije iz Njujorka koja će se javiti Zoomom. Laura carlini Fanfonja direktorica svih muzeja i knjižnica u Trstu, ali prvenstveno poznata kao direktorica muzeja Revoltela gdje je Murtić često izlagao. Njegov naravno prijatelj koji će nam reći sve te detalje, naravno oko čuvenog ciklusa doživljaja Amerike Budimir Lončar potom kolegica Lina Đuverović koja će se uh, javiti iz uh, Londona, uh, u, naravno u vremenu uh, preko Zuma, koja će zapravo govoriti o tim uh, političkom kontekstu i abstraktnog ekspresionizma, ali i visokog modernizma koji se onda uh, razvijao u Jugoslaviji. Koga sam još? Joana Rivers, Da, da uh, direktorica jedne velike fondacije koja će govoriti o umjetnosti abstraktnog ekspresionizma na istoku Europe. Listala sam I to. Ima jedna tema koja je meni iznimno zanimljiva. Da to je utjecaj, uh, uh, utjecaj politike i uh, ideološke strate političke strategija, ideološke strategija na umjetničko stvaralaštvo? Ko će to sudjelovati u tom? Ko će o tome govoriti? Da. Lina Đuverović. Ona se, ona se bavila... Ja još dok sam bio u Splitu sam organizirao njeno predavanje o tom konceptu soft power, uh -huh. dakle te meke snage, gdje se zapravo u jednom trenutku uh, uh, ja mislim ispravno vjerovalo da se kulturom može postići više, a jeftinije nego sa oružjem. Uh -huh. I uh, uh, zapravo se u, u, po nekim pokazateljima i za uh, cijeloga projekta apstraktnog ekspresionizma koji je naravno nastao spontano, ali njegova promocija na globalnoj razini kao najvažnijeg umjetničkog pravca trenutka zapravo koincidira sa razdobljem u kome je središte kulturnog života, pogotovo što se tiče vizualne likovne umjetnosti iz Pariza prešlo Atlantik u New York i zapravo je ta izložba, kao što su bila izložba u Zagrebu i Beogradu, koje je danas praktično financijski nemoguće organizirati. Dakle, su bili predstavljene 33 vrhunska američka umjetnika od Jacksona Poloka nadalje. Je, pretpostavlja se bila dobrim dijelom financirana i iz budžeta CIA, jer se vjerovala da će na taj način, kroz umjetnost koja je vizualni iskaz oslobađanja zapravo se Amerika potvrditi ne samo kao najveća politička nego i kulturna sila i to ona koja nosi sa sobom ideju slobode i oslobađanja. Silno zanimljiva tema. No, ajmo se vratiti na obilježavanje obljetnice stote, stote rođenja Rede Murtića. Dakle, osim Hrvatskog društva likovnih umjetnika, izložbeni program se događa još i u kući za umjetnosti ljude u Laubi. Planira se i suradnja sa Hrvatskim narodnim kazalištom u Zagrebu. Međutim, ne događa se sve samo u Zagrebu, nego i u nekim drugim gradovima pa pokušajte nekako kratko što se možete sjetiti ili barem uput, da uputimo gledatelje gdje mogu naći sve informacije kako bi mogli vidjeti što više a i čuti budući da je i glazbeni program u planu zar ne e, da u okviru izložbe e, nove abstrakcije u laubi od 1. do desetšest e, počevši s otvorenjem prvoga i obilježavajući završetak Mak Murtić, Edin Unuk, orkestrira jedan muzički performans u dva segmenta, prvog i desetog. Spomenuli ste druge gosti gradove. U gosti će biti i Urban rundek. i Rundek. Prvog dana, prvoga, a koliko sam shvatio, Urban desetog. Što se tiče drugih gradova, ako ste mislili na to, naše gostovanje se širi sa simpozijom u a, Rovinj i, mm -hmm. i Istru i Vrsar. Ma Istra kao naš partner i sponzor nam je ono da goste odvedemo na dva dana ovaj, pokazati i Rovinj ko značajni... A, u Rovinju imamo značajnu keramiku izvedenu u očevu za tadašnjeg investitora TDR, a planira se posjet kući i atelje u Edinom u Vrsaru kako bi ih se upoznalo sa budućim aktivnostima i planova Fundacija. Uistinu želim da dostojanstveno i s veseljem proslavimo ovaj Rođendan kako to umjetnik Edo Murtić i zaslužuje. A sad predlažem da pogledamo dokumentarni film autora Milana Bešlića, vidimo se i nakon filma, Nastavit ćemo razgovor.